biti prijatelj svakomu isto je što i biti prijatelj nikomu. Prava dužnost prijatelja je da stane uz vas kad ste u krivu. Gotovo svatko može stati uz vas kad ste u pravu. Neprijateljima treba neprekidno opraštati, jer je upravo to ono što ih najviše ljuti. Kad ti se prijatelj vije visoko, ne prilazi mu dok te ne potraži. Prijateljstvo je vino života. Prijateljstvo je ljubav bez krila. Neprijateljev poklon nije poklon i ne donosi korist. Kada govoriš o neprijateljstvu, ne zaboravi da ćeš mu možda jednog dana biti prijatelj. Gdje je blaga, ima prijatelja. Ako prvi zakon prijateljstva glasi da ga valja njegovati, drugi je zakon da moramo biti popustljivi kad se zanemari prvi zakon. Prijatelj je obziran i kad je ljut. Stvaraš li nove prijatelje, ne zaboravi na stare. Prava ljubav je sazrijevanje prijateljstva. Ako želite s nekim biti u pravoj vezi, prvo ćete biti dobri prijatelji. Neka se nitko ne hvali da nema neprijatelja, jer je to samo dokaz njegove bezvrijednosti. Ako pri svakoj prijateljevoj usluzi odmah misliš na zahvalnost, onda nisi darovao, već prodao. Nikada potpuno ne vjeruj novom prijatelju ni starom neprijatelju. Neiskrenog i zlog prijatelja treba se bojati više nego li divlje zvijeri. Divlja zvijer može raniti tvoje tijelo, ali zao prijatelj ranit će tvoj um. Kušnja prijateljstva je pomoć u nevolji, i to bezuvjetna pomoć. Tko je pronašao prijatelja, pronašao je blago. Od neprijatelja se mogu samo čuvati, od prijatelja ne. Prijateljstvo ili nađe slične ljude, ili ih učini sličnima. Pravo prijateljstvo je jedno od najteže dohvatljivih čuda, možda čak teže dohvatljivo nego ljubav. Prijateljstvo je najteža stvar na svijetu za objasniti. To nije nešto što se uči u školi, ali ako nisi naučio što je smisao prijateljstva, uistinu nisi naučio ništa. Kad prijatelj nešto zatraži, nema odlaganja. Neprijatelja treba pokušati pobijediti ustrajnošću, a ne snagom. Prijatelj je naše drugo ja. Ne stječi prijateljstva brzopleto, a stečena brzopleto ne prekidaj. Pobjede nad neprijateljem zaslužuju hvalospjeve, a one nad braćom i prijateljima pogrebne pjesme. Ako je gladan neprijatelj tvoj, nahrani ga kruhom, i ako je žedan,
napoj ga vodom. Neprijatelja ćeš se osloboditi ako ga učiniš prijateljem. Što više volimo svoje prijatelje, manje im laskamo. Popusti neprijatelju i bit ćeš pobjednik. Naši su najveći neprijatelji bijes i sebična želja. U nevolji nam je miliji pouzdan prijatelj nego mornaru mirno more poslije oluje. Budi velikodušan s prijateljima, jer će te više voljeti. Budi velikodušan s neprijateljima, postaće ti prijatelji. Prijatelje sreća stvara, a nesreća provjerava. Meni nije potreban prijatelj koji se u svemu slaže i na sve klima glavom, jer to isto moja sjena može uraditi mnogo bolje. Ne možete biti prijatelj s nekim čije male mane ne prihvaćate. Čovjek nema na svijetu ni 3 prijatelja. Ponašajte se prema prijateljima kao prema slikama. Promatrajte ih u najboljem svjetlu. Među prijateljima treba voljeti ne samo one koje žaloste naše nesreće, nego i one koji nam ne zavide na sreći. Prijatelj je onaj koji zna sve o tebi i pored toga još te uvijek cijeni. Prijateljstvo je beskorisno, poput filozofije ili umjetnosti. Nema vrijednosti u njegovom opstanku. Prije je to jedna od onih stvari koje daju vrijednost opstanku općenito. Prezirite neprijatelja strateški, poštujte ga taktički. Biti s budalom isto je tako bolno kao biti s neprijateljem. Prijateljstvo je jedini spoj koji će uvijek držati svijet na okupu. Nije teško umrijeti za pravog prijatelja. Teško ga je pronaći.